Jeste čuli? Kada je pogledao na sjedalo... Daj, Koko, ne izmišljaj. Frkate. Kaj je to? Znam što radite. Ovo je prva i posljednja opomena. Ljudi, morate ovo čut. Noćas sam ga vidio vani. Koko, jesi ti svjestan da su vani kriminalci? Jel znaš ti kak je to opasno? Što ako nas sad gledaju? Misliš da to radi netko koga znamo? Ja ne znam, ali taj netko zna sve nas. Nadam se da ti je jasno da si najveća kukavica na svijetu. Mama se stvarno boje lopova. Točno znamo što planiraju. Dečki, imamo ih. Napast će gospa na Juru, a mi se nađemo u 10 i dočekamo ih. Ko je za? Ja. I ja. I ja. Ajde. Sad samo moramo smisliti plan. Noćas nema spavanja. Bog, dečki. Bog. Ko je spačke? Ali ljudi, ni riječi klinkama. Cure su zlo. Mogle bi nam sve pokvariti.